Prije gotovo 25 godina u emisiji Fresh Made in BiH bile su vrlo popularne rubrike Fenomeni i Minuta. U njima je BiH postratna stvarnost do 99. godine dobila fenomenološki leksikon koji vrlo slikovito i neposredno govori o tome kako je zaista naš život izgledao netom poslje rata. Sagovornici će se u vijećnici ili putem Skype-a prisjetiti Esmeralde, koncerta grupe U2 i osvrnuti na fenomene BiH društva u današnjoj takozvanoj ovoj stvarnosti. A predstavit ćemo i fenomen posljeratne Bosne i Hercegovine, Muzej ratnog djetinjstva. Fresh Refresh, Bosna i Hercegovina, 25 godina poslije. Fenomeni, nedjelja u 17.05 na Al Jazeera.